Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobar vam dan, dobro nam došli u naše novo druženje, u naše novo izdanje emisije, mozaične emisije Tu oko nas. Ostanite s nama sve do 16 sati i 50 minuta. Evo tema koje ćemo danas dati na važnost. U rubrici Općina u gostima o realiziranim i onim projektima koji će tek biti realizirani, naš gost je načelnik općine Bošnjaci Andrija Juzbašić. Nešto novo, nešto drugačije. Mart klub Vinkovci najnovije mjesto u gradu Vinkovcima. Svojim članovima ovaj novootvoreni klub pruža vježbanje instrumenata, organiziranje edukacijskih seminara, likovne izložbe, prodaju likovnih djela, glazbene, glumačke i brojne druge umjetničke radionice i promocije. Imate želju uživo vidjeti bundevu težu od 500 kg. 13. Tovarnički jesenski festival pravo je mjesto za vas. Gospodarski forum, ocjenjivanje graha i pekmeza, vaganje bundeva i tikvi, koncert Crvene jabuke. Početak je u petak 5. listopada. U Franjevačkom samostanu u Vukovaru održan je dvodnevni 8. turistički forum kontinentalne Hrvatske. Tema je kulturni turizam i perspektive razvoja religijskog turizma u Hrvatskoj s ciljem prikazivanja i stvarne mogućnosti razvoja religijskog turizma Hrvatske. Festival kazališnog glumca preteča je festivalu filmskog glumca. Drugi po redu festival u Vinkovcima, u čijem je središtu film i filmski glumac, započinje večeras u gradskom kazalištu Joza Ivakić projekcijom hrvatskog filma Osmi povjerenik. Evo, imali ste prilike vidjeti o kojim temama ćemo danas govoriti, a naravno o svemu više nakon vijesti Plave Vinkovačke televizije. Dobar vam dan, pratite vijesti. S današnje sjednice vlada je Hrvatskom saboru predložila da odbije iskazati nepovjerenje ministru zdravstva Milanu Kujundžiću, odbacivši sve navode iz prijedloga za pokretanje pitanja povjerenja koje je krajem rujna u saborsku proceduru uputio 31 oporbeni zastupnik. Zahtjev su potpisali zastupnici SDP-a, Mosta, HSS-a i Živog zida, a predsjednik vlade Andrej Plenković poručio je da je vlada detaljno elaborirala svoj odgovor na sve točke njihovog zahtjeva. U Saboru ćemo o toj temi govoriti ministar Kujundžić i ja, najavio je Plenković. Ministar Kujundžić je pak ocijenio da je riječ o populističkom potezu, a ne ozbiljnom promišljanju o zdravstvenom sustavu. Savjet za branitelje gradonačelnika grada Vukovara na današnjoj medijskoj konferenciji još jednom pozvao sve dobronamjerne na mirni prosvjed najavljen za subotu 13. listopada u 14 sati. Prosvjed kojim se zahtjeva prekid šutnje hrvatskih državnih institucija o ratnim zločinima i procesuiranje svih odgovornih za ubijene bit će održan na Vukovarskom trgu Republike Hrvatske, a iza njegove organizacije stoji, posebno je naglašeno, grad Vukovar i gradonačelnik Ivan Penava. Penava pojedinačno neće istupati u javnost sve do dotične subote i najavljenog prosvjeda. Međutim, Savjet za branitelje gradonačelnika grada Vukovara imao je potrebu iskomunicirati s javnošću njegove glavne odrednice. Tema prosvjeda je jedna jedina. Nedovoljan rad institucija na procesuiranju ratnih zločina. Svaki drugi pokušaj izvrgavanja teme i politizacije ovog prosvjeda je manipulacija žrtvama u svrhu skupljanja jeftinih političkih bodova, te se u potpunosti odričemo. Pozivamo sve koji planiraju koristiti ovaj mirni skup za izazivanje incidenata te za vlastitu samopromociju ili u druge neprimjerene svrhe da odmah od istog odustanu iz pijeteta prema žrtvama. Željko Sačić objavio je danas da je dao neopozivu ostavku na mjesto u upravnom odboru Hrvatskog generalskog zbora jer se ne slaže s odlukom te udruge da ne ide na prosvjed u Vukovar. Sačić je to objavio na Facebooku prozvavši Hrvatski generalski zbor da je okrenuo leđa hrvatskoj žrtvi. Z1 je također izjavio da ne samo da 13. listopada ide na prosvjed u Vukovar, već sudjeluje i u organiziranju autobusa. Ostavka je uslijedila nakon što je predsjednik Hrvatskog generalskog zbora jučer nakon sastanka s predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem rekao da je stav generalskog zbora da neće ići na prosvjed u Vukovar, ali da pojedinačno tko od članova to želi može otići. Predsjednika generalskog zbora Pavla Miljevca Sačićeva ostavka, kako je rekao, nije iznenadila.
Sport. Odigrane su sve tri zaostale utakmice 6. kola 3. Hrvatske nogometne lige Istok. Čepin je gostujućom 1:0 pobjedom protiv Slavije preuzeo vrh ljestvice. Bježi Cibali i 2 boda. Mladost je u Ždralovima s 2:0 sladala Marsoniju, a istovjetnim rezultatom Vukovar 1991 je u Bogdanovcima porazio Đakovo Kroaciju. Pogotke za Vukovarce postigli su Plum i Brajković. Sljedećeg vikenda na rasporedu su utakmice 8. kola. Vukovarci su opet domaćini i to Koprivnici. Bedem gostuje kod Oriolika. Obje utakmice na rasporedu su subotu, a dan kasnije drugoplasirana Cibalija u derbiju dočekuje sastav Čepina. Vrijeme sutra. U većem dijelu zemlje sunčano uz malu, a u drugom dijelu dana ponegdje i umjereno na oblaku. Vjetar u unutrašnjosti slab, a u Slavoniji i Baranji do umjeren istočni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, duž obale između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva, na jugu i viša. Najviša dnevna na kopnu od 16 do 21, na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti. Hvala vam za pozornost i doviđenja. Hvala našim kolegama iz informativne redakcije naše televizije. Kao što možemo vidjeti, raznorazna politička previranja, zaista aktualna vruća politička jesen u Hrvatskoj, a u sjeni svega toga zapravo rad naših gradova, rad naših općina ostaje i naša je dužnost zapravo progovoriti što trenutno rade naši gradovi, naše općine, kako se financiraju, kako im je aktualno stanje, koji su to projekti koji provode. Zato ćemo na početku naše emisije u rubrici Općina u gostima o realiziranim projektima, ali i o onim projektima koji će tek biti realizirani, razgovarati s načelnikom općine Bošnjaci, gospodinom Andrijom Juzbašićem. On je naš današnji gost. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Pozdrav svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije, posebno mojim Bošnjačanima. Izvlačimo ovaj rad iz sjene i zaista želimo progovoriti što se to konkretno događa, radi u općini Bošnjaci, pa kada bi se trebali izdvojiti jedan projekt koji evo je nekako svjetla točka u svemu ovome, koji bi to projekt bio? Pa najviše projekata ove godine je bilo iz cestovne infrastrukture, ali mi ćemo se i projekata Europske unije, ali mi ćemo se koncentrirati. Evo, upravo je završio natječaj za mjeru 741. Mi smo tu kandidirali kuću za ruralni razvoj. Bošnjačani znaju u kojoj se tu kući, jednoj Šokačkoj staroj, na broju 72 u Vladimire Nazora radi. Tu će biti prikazano od multimedijnog centra svih onih prostorija koje je Šokačka kuća nekada imala, ali što nam je najbitnije i promocija onoga, evo, di smo mi možda, kao jučer u razgovoru o turizmu, možda otišli dosta, ja bih rekao, dobro i daleko. Promocija od meda, kulina, suhomesnatih proizvoda, kulina, šlinge, oboraka, tako dalje, da damo na važnosti našim OPG-ima koji se tim bave. I uz obnovu naše crkve, Šumarskog muzeja, evo i Potkolje je završeno i ovom prilikom se zahvaljujem gospodinu Dekaniću na velikoj podrške oko Šumarskog muzeja. I to je jedan vid turizma. Evo, lane za noć muzeja blizu preko 1000 posjetitelja. Uz ovo sve što se događa na Vjerova i oko Vjerova, uz proširenje našeg svetišta, znači govorimo i o religijskom turizmu, ja se nadam tu će biti normalno i radni mjesta, iako evo ovaj niži kvalificirani radnici i radnice su našli posao u općini preko programa Zaželi, znači njih 20 i u programu javnih radova 44, znači negdje u općini oko 54 zaposlena. To je jedna mala tvornica. Ovi ljudi, evo, Bošnjaci su nastavljeni na Županju, gdje ima niz, ja bih rekao, i veliki firmi od šećerane, same Dojč, Fara, Komunala, Županja, gdje dosta Bošnjačana radi. I evo, već se sada nedostatak radne snage osjeti. Uh-huh. Nešto je i odselilo normalno, kao i u svim našim općinama i gradovima.
možda u Bošnjaka nešto manje nego koliko čujemo u ovim ostalim mjestima, ali evo držimo se i nadamo se da ćemo sve ove projekte i možda neku ugodu življenja potaknuti ljude da ostanu u Bošnjacima, a jedan dio da se i vrati. Evo imamo i dva povratka koji su se vratili iz Njemačke konkretno. A što ih je nagnalo na povratak? Pa dobro, neki se uvijek dobro snađu, neki možda loše kad tamo uzmete da je stan 1100 eura, pa vrtić koliko je možda malo drugi život skuplji, plaće su veće, pa dođe na isto. Neko je se isnašao jako dobro, pa će i ostati. Ali do Bože moje, uvijek je bilo useljavanje i prije, bit će i sada, a mi moramo nastojati da što više ostane u Bošnjaka, pogotovo mladih osoba. Ulaganja u infrastrukturu, a posebice ulaganja u otvaranje novih radnih mjesta su nam itekako potrebna. Ovoga puta naglasak ćemo staviti na turizam. Imate izvrsnu suradnju s gradom Otokom, tu ste i povezani i cestovno i evo, jedni blizu drugih i idete u jednu zajedničku priču. O čemu se radi? Da, Bošnjaci su povezani na jednoj strani s Otokom, na drugoj strani sa Županjom, a ja bih rekao na trećoj sa Cvelferijom, ali evo, u zadnje vrijeme je posebno dobra suradnja s Otokom. Sva priča oko Vjerova, pa evo i Virgrada i svih ostalih projekata koji će se događati, nekako dijelimo Virgrad 50-50%, pa smo tako zamislili i ostale projekte koje realiziramo u suradnji s Ministarstvom turizma, Ministarstvom kulture, Ministarstvom regionalnog razvoja. Evropski su tu isto projekti. Znači, dio, ako neko sudjeluje 50%, onda grad Otok i općina Bošnjaci dijele onaj 25% udjel. Evo jedan samo primjer, ova cesta, potpisali smo i ugovor i sporazum o suradnji. Znači, za projektnu dokumentaciju ceste Bošnjaci i Otok u dužini 12,5 km, 25% financira Županija, 25% županijske ceste, 25% grad Otok i 25% općine Bošnjaci. Evo, najsvježiji primjer, stigla je škola u prirodi koju ćemo ovih dana postaviti na lokaciji ribičke kuće naših ribiča iz Bošnjaka koji se naslanja na Virgrad. Isto je vrijednost investicije oko 130.000 kuna, 50% Ministarstvo kulture, 25% Bošnjaci, 25% grad Otok. Virgrad je isto bio negdje oko 500.000 kuna, 50% Ministarstvo turizma i mi po 25%. Evo, planiramo osnovati turistički ured gdje bi pola zaposlenika radilo iz grada Otoka, pola iz općine Bošnjaci. A gdje bi se taj turistički ured nalazio? Moramo to pitati. Svatko bi vukao na svoju stranu. Pa neće. To ćemo ja i gospodin gradonačelnik Josip Šarić vrlo, vrlo elegantno riješiti. Mogu raditi, pošto imamo dobre uvjete, 15 dana u Bošnjaka, 15 dana u gradu Otoku, a sjedište tako i tako nije bitno. Bitno je da zaposlimo ljude i kažem i ovaj kuća za ruralni razvoj, oni imaju na svojem dijelu jedan perfektan projekt. Za dan grada su potpisali ugovor gdje će graditi jedan multimedijalni centar, znači 46 kreveta će biti tamo za prespavat. Bošnjaci tu već imaju kapacitete za jedan autobus da budu turisti. Preko Šumarskog muzeja, znači koji je najljepši u ovom dijelu Europe, gdje djeca dolaze iz osnovne škole, srednje škole, s fakulteta, gdje imamo tih prekrasnih kušionica, da li za rakiju, da li za kulen. Neću nabrajati sve te OPG-ove koji su odlični. Čini nam se da se u zadnje vrijeme dogodio taj boom. Je li to bilo tako i prije? Ili su evo obiteljska poljoprivredna gospodarstva prepoznala taj potencijal, pa možda evo uzrokovano i evo sredstvima Europske unije? Imamo 6-7 odličnih OPG-a što se tiče suhomesnatih proizvoda, koje neću i navoditi jer su oni već dovoljno poznati. Imamo dva restorana odlična što se tiče hrane i ambijenta i kažem, sve ove turističke potencijale koje imamo uz ovu nadogradnju turističkog ureda koji će to sve voditi, dobro usmjeravati i preko ovog turizma i religijskog i naših OPG-ova, znači predstavljanje svih ovih naših proizvoda po čemu su Bošnjaci poznati,
Nadamo se da ćemo zaokružiti sa Vjerovima i sa Suvarom u Otoku. Nadamo se i sa njihovim potencijalima ovu jednu prekrasnu priču vrata Spačvanskog bazena, Bošnjanci Otok. I mi smo i pozvali i druge da su tu su i Njemci da se pridruže tome projektu Vrbanja. Da bi vam tako bilo lakše u zajedničkom nastojanju? Evo. Pa uvijek je zajedno sve lakše. Da odraditi evo tu promociju kontinentalne Hrvatske. Bez obzira na stranačku pripadnost, ja to moram reći, što je vrlo dobro i vrlo pozitivne se stvari tu događaju u našoj županiji, da smo svi shvatili da nije bitna koja si stranka, bitno je da ovdje ljudi ostanu, da budu zadovoljni, jer vidimo politička prepucavanja gdje nas dovedu. Danas oni gosti koji dođu, primjerice, evo i zatraže smješteni kapacitet u nekom od obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, odakle pretežno dolaze ti gosti? Pa evo, osim ovih ljudi, ima jako puno iz Dalmacije, ima iz, pogotovo evo iz Splićana, ima nešto iz Rijeke i ima, evo, poduzeće Ruris je gradilo ove staklenike, znači ima i radnika iz Poljske, iz Češke, tako da u jednom restoranu ručaju, u drugom OPG-u spavaju, tako da i oni se nekako fino nadopunjuju. I ja mislim, ima i Zagreba dosta, ja osobno vidim ljudi i na motora, ovako prolaze, to su sve na 2-3 dana, vikend turisti, ali evo, po nekim podacima smo imali preko 1500 registriranih noćenja, tako da mislim da u tom smjeru Bošnjaci trebaju biti, evo, jedni od, evo vidimo da se otvaraju dosta i u Županji ovih ljudi koji se za spavanje registrirali, jer tih kapaciteta inače fali na županjskom području, ja bih rekao šire. Je li blizina autoceste A3 vama ključ uspjeha? Pa je, da. Vrlo nam je, kod naših OPG-ovaca već koji su se prezentirali, vrlo često vidimo te registracije, ljudi siđu sa autoceste i odu do njih, obave kupovinu i vrate se. To je vrlo, vrlo bitna stvar. I za kraj ovog vašeg gostovanja, ono što nas također zanima, to je kada bi mogli očekivati otvorenje tog zajedničkog ureda, evo, turističke zajednice? Pa Bošnjaci Otok. Ja mislim vrlo brzo. Vrlo brzo, u roku 2-3 mjeseca. U roku 2-3 mjeseca? 2-3 mjeseca sigurno. Evo, čekamo sad, gospodin Šarić je nešto malo bolestan, ali čim se ono poravi, evo, sješćemo to dogovoriti. Hvala vam lijepa na dolasku i evo i na predstavljanju dobrih, pozitivnih turističkih rezultata, ali i onih koje ćemo pričekati u neko dogledno vrijeme. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Nešto novo, nešto drugačije. Art klub Vinkovci najnovije je mjesto u gradu Vinkovcima. Svojim članovima ovaj novootvoreni klub pruža vježbanje instrumenata, organiziranje edukacijskih seminara, likovne izložbe, prodaju likovnih djela, glazbene, glumačke i brojne druge umjetničke radionice i promocije. Na otvaranju art kluba bila je i naša ekipa. Nakon godinu dana posla uređivanja i pretvaranja ideje u djelo, zamisao Šime Jovanovca je u potpunosti ostvarena. Možemo reći, iz polustoljetnog iskustva u umjetničkim i estradnim vodama nastalo je nešto novo. Art klub Vinkovci. Od jedne trošne zgrade smo napravili jedno pravo čudo za sve ljude koji se ovdje u Vinkovcima i u Slavoniji bave nekom granom umjetnosti. Od izložbi do svirki u živo, do ljudi koji će učiti kako montirati film, kako montirati video, kako raditi na radio postaji. I puno toga je upravo ovdje jedna prava logistika za umjetnike, kako bi oni u svakom trenutku bili diljem svijeta. Vježbanje instrumenata, organiziranje edukacijskih seminara, likovne izložbe, prodaja likovnih dijela, glazbene, glumačke i brojne druge umjetničke radionice, promocije, samo su neke od mogućnosti koje će svojim članovima pružiti art klub. Možemo ovo shvatiti kao jedan novi privredni subjekt bez danje u Vinkovcima, a Vinkovčani će se tek navići na to da imaju još jednu instituciju koja se bavi kulturom, ali u tim promidžbenim sferama daleko, daleko odmiče naprijed. Obuhvatit će ovo mjesto brojne generacije umjetnika i one nove koje dolaze. Stoga i ne čudi što je ideja od samog starta pa sve do realizacije objeručke prihvaćena. Bilo je to sasvim jasno i na otvorenju.
rekla, jedinstven događaj koji nam poklanja nešto što je doista gradu, kakvi su Vinkovci, gradu bogatome umjetnošću i bogatom, iznimno nadarenim i kvalitetnim umjetnicima, neprocjenjiva vrijednost. Početak rada ujedno i dokaz da umjetnost u Vinkovcima ne samo da postoji, nego i živi, ističe Krešić, te dodaje da je uvjerena da će klub postati mjesto gdje će se okupljati ne samo umjetnici, nego i svi zainteresirani ljubitelji umjetnosti. Prvi radovi su već predstavljeni. Promovirali smo prve suvenire art kluba Vinkovci. Gospodin Domago Jurčić Sremac je autor tih suvenira i oni su ovdje predstavljaju Vinkovce i vinkovačku kulturu, ono sve što Vinkovci jesu. Prostor već sada krase slike Ivana Lončara Žana. On je uz još nekoliko iskusnih entuzijasta odmah podržao Šiminu ideju i zajednički su krenuli trošni prostor pretvarati u možebitno a prema viđenom i vrlo vjerojatno novo kultno mjesto ne samo Vinkovčana nego i stanovnika puno šireg područja, koje će biti izvor mnogih umjetničkih djela i pomicati granice, baš kao što to umjetnost i čini. Posebno me veseli da će to biti mjesto na kojem će moći prolaziti i oni koji odrastaju u svome umjetničkom stvaralaštvu, gdje će pronalaziti svoj put, ali gdje će pronalaziti i savjete i poticaj da ustraju na putu umjetnosti. Art klub nalazi se u ulici Bana Jelačića na broju 18. Za poslovne članove otvorenje od 10 do 18 sati, a za redovno članstvo od 18 do 22 sata. Ako ideju imate, sljedeći korak je vaš. Kao što ste mogli čuti na početku naše emisije, ako ste nas gledali od početka, dakle, ako imate želju uživo vidjeti bundevu koja je teža od recimo 500 ili 600 kilograma, onda je Tovarnički jesenski festival pravo mjesto za vas. Gospodarski forum, ocjenjivanje graha i pekmeza, vaganje bundeva i tikvi, koncert Crvene jabuke i sve to u okviru 13. Tovarničkog jesenskog festivala koji započinje sutra 5. listopada. U studiju ćemo razgovarati na tu temu, što vas to sve očekuje u Tovarniku u naredna dva dana. Pozdravljam naše goste, Ruža Veselčić-Šijaković, načelnica općine Tovarnik. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. I s nama je Jasmin Budimski, zamjenik načelnice. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I inače, evo, moram napomenuti dragim gledateljima, ukoliko žele dobre goste, goste širokih ruku, neka onda zovu goste iz Tovarnika. I to ste sve nama donijeli. Da, da, jesmo. Malo jesenskih plodova, vidim i oraha, ali vidim i kulen kulin. Tako je, pretežno od naših poljoprivrednih proizvođača i OPG-ova, to su sve domaći proizvodi. Lijepo, ovo je jedan onako svojevrsni poticaj vas kao općine njima. Tako je, mi potičemo naše poljoprivredne proizvođače kroz 11 mjera poljoprivrednicima, evo, da se bave poljoprivrednom proizvodnjom i onda otkupljujemo od njih i tako prezentiramo, evo, i da se uključe i oni, evo, to je jedan vid pomoći našim mještanima Tovarnika i Lače. Lijepo i pozitivno. 13. Tovarnički jesenski festival u dva dana počinje sutra, traje i u subotu. Čula sam da to bude, da tamo bude jako dobro, jako zanimljivo, da se ima što za vidjeti. Je li istina? Tako je. Ovo je već 13. godinu zaredom. Sad smo prošle godine skratili naziv na Tovarnički jesenski festival. Prije se to zvalo, uključeni su bili pekmezi, bundevi i sve. Evo, sad je bio skraćen naziv. Našli smo zajedno organizacijski odbor da se zove skraćeno 13. Tovarnički jesenski festival. Najposebna, ona najveća specijalnost su bundeve. Najteža bundeva prošle godine iznosila 660 kg. Najteža ikada do sada, jel, do sada koliko se održava? I u Hrvatskoj, kasnije u 10. 11. mjesecu je u Njemačkoj bila neki 800 i nešto kilograma. To je bio prošle godine rekord. E sad, prema nekim saznanjima, ima i za sada, ali ne znamo točno koji su. To će biti iznenađenje za u subotu.
Sutra navječer nam je koncert Opće opasnosti u centru sela na malo nogometnom igralištu, a preko sutra, kao što ste najavili, koncert Crvene jabuke. Mm-hmm. Imamo, prošle godine smo imali nekih oko malo manje od 100 izlagača i preko 5000 posjetitelja. Je li ikad bilo više? Mislim da je prošle godine bio rekord. Bilo je, čak i kad je bila migrantska kriza, razmišljali smo 2015. da li da ga održimo, ne, međutim održali smo, ali isto je bilo dosta veliko zanimanje. On je sve više prerastao u međunarodnu manifestaciju. Najavili su nam se izlagači iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije. Imamo već standardne izlagače bundeva, odnosno najteže bundeve, najduže tikve. Uh-huh. Prošle godine su dvije nagrade otišle u Srbiju. Imamo izlagače iz Mađarske, iz Njemačke. Evo, imamo dosta upita, jeli, prijavili su se da izlažu. Tako da prerasta u međunarodnu manifestaciju. Kada se prvotno organizirao ovaj, kako ste rekli, skraćeni naziv Tovarnički jesenski festival, jeste li očekivali da će to otići baš u tom smjeru? Jesu li nastojanja bila takva ili se dogodilo samo od sebe? Pa dogodilo se samo od sebe. Evo, kažem, prije je bilo, ljudi su pekli ovi kazani za rakiju. Evo, kažem, nekako nam je... Bundeva nam dominira zato što, evo, ona se u zadnje vrijeme, vidim, i proizvodi se bučino ulje iz buče od bundeve, sjemenke se. Prošle godine smo imali ovu najtežu 660 kg, izložili smo u Zagrebu na Trgu Bana Jelačića i vjerujte da nije bilo stranaca koji nije pipnio tobu. Oni su mislili da je umjetna. Svi su se htjeli slikati, kaže da to prava Greca. I rekao, jeste, stvarno, ljudi su se čudili, Divovska je. Tako da je stvarno bila prekrasna. Pobjednik je iz Baranje, je li tako? Iz Baranje je Ivica Kozarac, Ivica Ribarić iz Kozarca. On je bio prvu nagradu osvojio, 7000 kuna. I onda ta bundeva ostaje nama kao organizatorima. Kasnije se ona siječe pa se dijeli sjeme tko želi uzgajati. Evo, kažu da je dosta, je, ono, kad se pogleda, ona je velika, lijepa i nagrada. 7000 kuna je za prvu nagradu. Međutim, po pričama tih OPG, odnosno poljoprivrednika koji se bavi uzgojem bundeva, u zadnje vrijeme ona pije po 200 litara vode. Mora biti u toplo, mora biti podešeno na paleti, a vodi brigu u njoj, tako da mislim da je dosta posla, ali lijepa i nagrada. Gospodine Budimski, jesu li tamo u općini Tovarnik i taj kraj naše županije, pretpostavljam da su svi možda krenuli sada uzgoj bundeve i tikvi, jer oni također žele biti najbolji? Što se tiče u našoj općini i našem kraju, polako ali stidljivo. Znači, još uvijek se ljudi drže nekih tradicionalnih kultura poput graha, evo, i češnjaka koje smo i ovdje donijeli, ali polako se kreće i sa različitim vrstama bundeva, znači i golicama i muškatnih tikvica. Znači, nisu samo ove divovske, nego sve vrste bundeva polako se su zastupljene, evo, i kod nas. Pratite vaše poljoprivredne proizvođače, ako sam dobro zapamtila, riječ je o 11 mjera, je li tako, putem kojih potpomažete? Tako je, 11 mjera. Evo, radi se o uzgoju zelenog graha i češnjaka, tradicionalno ujleći i, kako ih mi volimo zvati, ljubenica. Znači, osiguranje višegodišnjih nasada, registracija traktora, sadnja orašastih plodova, bobičastog voća, znači raznovrsnih 11 mjera. I evo, ove godine ćemo opet imati jedan sastanak s našim poljoprivrednicima, vidjeti što bi bilo zanimljivo da možda još pokoju mjeru uvrstimo od iduće godine. Je li porastao broj uzgajivača, evo, u općini, budući da općina daje takve pogodnosti? Što se tiče uzgajivača graha, češnjaka, znatno je porastao. Znači, u našoj općini sad otprilike ima negdje 25 uzgajivača graha koji se javljaju na naš natječaj i negdje 6 uzgajivača češnjaka. I sve uspiju utržiti? Što se tiče tržišta, to je naša bolna rana, mislim, svih poljoprivrednika u Hrvatskoj. Kako koje godine? Prošle godine je urod bio malo slabiji, pa smo svi uspjeli na vrijeme to sve prodati. Ove godine graha ima malo više, ide malo sporije, ali ja vjerujem do proljeća da će to sve biti riješeno. Ali sve ovo lijepo možete prezentirati na gospodarskom forumu, s time zapravo, evo, i otpočinje nekako ovaj 13. Tovarnički jesenski festival. Tako je, znači, naša želja je bila da na ovom našem jesenskom festivalu, osim što je velika ponuda jela, pića, zabave, kulturno-umjetničkog programa, izlaganja poljoprivrednih proizvoda, da na neki način našim proizvođačima pomognemo kod proizvodnje. Tako da je ove godine pala odluka da prvi gospodarski forum
bude tema predavanja o češnjaku. Profesorica doktorica znanosti Nada Paradžiković sa Poljoprivrednog fakulteta sada je u mirovini, ali dugi niz godina se bavila baš uzgojem češnjaka i sama ga proizvodila. Mislim da će to predavanje biti vrlo zanimljivo našim proizvođačima. Znači, pozvani su svi proizvođači češnjaka iz naše županije i šire ko može doći, kao i svi ostali koji će možda to tek postati. Znači, mislim da će predavanje biti vrlo zanimljivo. A i nakon predavanja slijedi još jedna panel rasprava gdje će biti i potencijalni otkupljivači, proizvođači češnjaka će reći nekakve svoja iskustva. Tako da mislim da će ovaj prvi gospodarski forum biti dosta zanimljiv. Ali naglasak je i na turizmu. Evo, koliko vidimo u programu, bit će direktorica turističke zajednice Vukovarsko-srijemske županije. Prema najavi bi trebala. Nažalost, evo, čini mi se da smo dobili danas zbog zdravstvenih razloga da neće biti, ali vjerujem da će neko doći, da će zamijeniti i da će evo i to predavanje, znači, o potencijalima općine Tovarnik u okviru ruralnog turizma Srijema i Slavonije. Znači, nije tu samo naš jesenski festival. Tovarnik je poznati po Antonu Gustavu Matošu koji je rođen tamo, znači Ilača koja je u sastavu naše općine, po svetištu Drage Gospe Ilačke, tako da će to predavanje ići u tom smjeru, znači o svim potencijalima općine Tovarnik. Ovo sve što smo sada naveli vezano za gospodarski forum je sutra, onda dakle u subotu od jutra do sutra. Tako je, oko 7 sati već prvi izlagači dođu, 7-8 sati zauzmu svoje mjesto. Evo kažem, mi imamo nekih 50-ak štandova, imamo i stolova od naših, jel, koji iznajmljujemo šatore i stolove, tako da to sve bude popunjeno. Ove godine ćemo zatvoriti cestu od raskrižja, tako da vjerujem da će biti na cesti bundeve paletama. Jel, nezgodno nam je ulaziti u malo nogometno igralište na tim viličarima, tako da će bundeve biti vani. Evo, raznolik će biti program, bit će dosta izlagača. Ove godine imamo i novinu da ćemo imati jedan stroj za prebiranje graha. Da. Prezentaciju, tako da dosta imamo poljoprivrednih proizvođača koji sade zeleni grah, tako da i to imamo od ove godine, evo, da im olakšamo, jer možda uđu zajedno par poljoprivrednika da kupe zajedno taj stroj, tako da imaju kasnije, jel, za sortiranje, prebiranje kada uvrše grah, oberu. Također će biti takmičenje u najboljem kuhanom pekmezu, u najboljem kuhanom grahu. Od cijeli dan će biti, odnosno oko 12 sati prvi bik će biti specijalitet bik na ražnju sa krumpirom, također naveče, i 250 litara se kotao kuha graha za posjetitelje. Vjerujem da je onda niko neće ostati gladan. Imamo 24 udruge koje također kuhaju, svi su dobili graha. Taj grah, nisu samo s područja općine ili jesu? Tko god se prijavio za kuhati grah, on dobije besplatno grah. Dobije drva besplatno, tako da oni ostalo oni donesu svoje sastojke. Tako da imaju za svoje goste, ali posebno ćemo kuhati 250 litara da imamo za ove ostale koji nisu ničiji gosti, da imaju da jest, da ne odu gladni. Također, bit će pita od Buće, to je udruga Breskorka, njihove žene, one će napraviti pite. Udruga žena će praviti leperice. Naša osnovna škola Antuna Gosta Matoša u Tovarniku, njihova brava zadruga Suncokret. Oni standardno imaju prave djeca kolače, njihove ukrase, rezance, pekmez. Tako da oni isto uključili su se. Imamo mažoretkinje, mali sastav, neće ih defilirati. Evo kažem, bit će zanimljivo tijekom cijelog dana. Evo, pozvani ste i vi i kao naši sponzori, sve pozivamo da dođu, da se uključe, da nam se pridruže, da vide što to Tovarnik, što to Pitomi Srijem nudi. Vjerujem, evo, da će svatko naći neku zanimaciju za sebe. Broj svih onih potencijalnih koji će dovesti svoje bundeve, pretpostavljam da to dovoze u traktorskim prikolicama. Tako kako je. Bi to drugačije, mislim, ako je bundeva od 600 kg trebaju transportirati do Tovarnika. Tako je. Mi sa Viljuškarom iz Agro Tovarnika posudili smo Viljuškar koji nju prevezimo na vaganje. Komisija to ocjenjuje. Prošle godine smo, dok smo ju odvezli na Trg Bana Jelačića, u tri transportna sredstva je išla da bi došla do trga. Ali vjerujte da je atrakcija i zanimljivo je, tako da vjerujem da će ovo biti zanimljivo i ove godine. Broj natjecatelja za tikve, bundeve, jesu li bili primorani, evo, možda ranije se javiti? Ne, ne javi se, nego mogu čak i taj dan se prijaviti. Evo, to je neka vrsta iznenađenja. Jer
evo još ne znamo koliko je trenutno najteža tikva i mi se nadamo da će biti iznenađenje, ali nagrade su dobre. 7000 je najteža bundeva, 3000 je druga po težini, treća je 1000 kuna. Imamo, od prošle godine smo uveli nagradu za najdužu tikvu koja iznosi 3000, 2000 i 1000. Također nagrada za najbolje skuhani grah bude 3-2-1 iznosi i za najbolje skuhani pekmez 3-2-1. Tako da, odlične su nagrade, tako da svi se mogu prijaviti, evo, odmeriti snage. Da, ove godine pokrovitelj nam je grad Zagreb, on je sponsor prve nagrade, Vukovarsko-srijemska županija. Također općina Punat, naše prijateljske općine, općina Punat, općina Jakšić i 9 susjednih općina. Oni su nam sponzori. Evo, tako da je to, nije samo naše općine Tovanik, evo, to je, kako da kažem, festival svih nas zajedno i oni učestvuju u ovom našem festivalu. I samo za kraj evo našeg druženja, vrijeme nam prolazi. Dakle, u petak gospodarski forum u koliko sati, je li možda slobodan ulaz, može doći tko god želi evo čuti novitete? Tako je, gospodarski forum je u 17 sati u Vili Tovarnik, mjesta ima dovoljno. Neki su dobili pozivnice, koji nisu, svi su dobrodošli. Znači, prvo je predavanje o turizmu, drugo je uzgoju češnjaka, u 20 sati je nastup opće opasnosti, a u subotu, znači već od 7 sati pa nadalje do kasnih večernjih sati. Do sitnih jutarnjih sati, da budemo precizni. 17. sve pozivamo da dođete, da nam se pridružite. Lijepo, puno sreće, puno zadovoljstva i evo najvećih tikvi i bundeva. Hoće li onda opet najveća bundeva put Zagreba? A vjerojatno imamo hoće. Već dogovor. Dok. A imate već dogovor, dobro. Hvala vam lijepa na dolasku i na darovima, naravno. Nema na čemu. Hvala vam lijepa. U Franjevačkom samostanu u Vukovaru održan je dvodnevni 8. turistički forum kontinentalne Hrvatske. Tema je kulturni turizam i perspektive razvoja religijskog turizma u Hrvatskoj s ciljem prikazivanja i stvarne mogućnosti razvoja religijskog turizma u Hrvatskoj. Crkve su spomenici života u svakome mjestu naše županije i u njima se očitavaju stoljeća postojanja jer određeni prostor upoznajemo i kroz sakralnu baštinu. U tome se krije veliki potencijal vjerskog turizma, poručeno je s 8. turističkog foruma kontinentalne Hrvatske koji se održava u Vukovaru. Kulturni turizam je definitivno primarni turistički proizvod Vukovarsko-srijemske županije, što potvrđuje i nagrada jedne europske destinacije izvrsnosti u kulturnom turizmu. Ova dva dana ćemo zapravo razgovarati i pokušati dokučiti jedan teoretski odgovor, je li vjerski turizam zapravo pod vrsta turizma kulturnog ili je to zasebna vrsta turizma. Upravo je to je i cilj foruma, prikazati stvarne mogućnosti razvoja religijskog turizma Hrvatske te otvoriti stručnu raspravu na temu je li religijski turizam dio kulturnog turizma ili zaseban selektivni oblik turizma, kako je i istaknuto. Želja nam je da taj vjerski turizam stavimo na njegov onaj pravi potencijal, na njegovo pravo mjesto i kao crkva želimo se u to uključiti. Trebamo razmišljati na tome da kako bismo ta svetišta koja jesu i taj hodočasnički potencijal evo, stavili u neko cjelogodišnje događanje kako bi imale evo, i te lokalne zajednice od toga konkretne i koristi. I Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije prepoznalo je ogroman potencijal vjerskog turizma. Niz projekata financirano je bespovratnim sredstvima Europske unije u vrijednosti gotovo milijardu kuna i to samo na području kulturne baštine. Jedan od tih projekata je ovaj, znači gdje smo sad, znači obnova ovih objekata i promocija vjerskog turizma, tu je znači preko 15 milijuna kuna vrijedan projekt, mi dajemo skoro 8 milijuna kuna bespovratnih sredstava, ali to nije jedini projekt. Mi imamo niz projekata i u Dubrovniku i u Šibeniku. Evo sad kroz projekt Slavonija ćemo također u Iloku, znači kroz obnovu Iločkih zidina i Franjevačkog samostana također promovirati i na tom dijelu vjerski turizam, tako da mislim da je to veliki potencijal koji možda još nije dovoljno iskorišten. Potencijali za razvoj turizma su veliki na ovom području. Do kraja godine Ministarstvo regionalnog razvoja izdati će novu brošuru vjerskog turizma Vukovarsko-srijemske županije, financiranu iz projekata potpore Hrvatske turističke zajednice za turističke zajednice na nerazvijenim područjima. Gvardijan Franjevačkog samostana fra Ivica Jagodić pak ističe da crkva i samostan imaju što pokazati hodočasnicima i turistima od starih knjiga preko crkvenog ruha i kaleža do slika. Tijekom stoljeća samostani su uvijek vodili brigu o kulturi. Evo tu su knjige koje sam već spomenuo, ali tu je i misno ruho, dakle nešto zaista posebno gdje su se evo, i biskupi i svećenici
u samostanu gdje su nastupali i gdje su bili oko svojih vjernika. To je jedna velika tradicija gdje su se čuvali i jezik i kultura i vjera. Osmi forum kontinentalnog turizma otvorio je župan Božo Galić, rekavši kako naša županija ima ogromne potencijale za razvoj religijskog turizma, a to potvrđuju i vjernici koji posjećuju svetišta. Samo za blagdan Velike Gospe naša svetišta posjeti preko 1 milijun vjernika diljem domovine. Organizatori foruma su Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Vukovar i Agencija Lux Promocija, te Turistička zajednica Vukovarsko-srijemske županije. Festival Morali smo pogledati jedan mali insert, ali smo evo zaboravili da to moramo pustiti u našem programu. Naime, evo vidjeli ste insert o festivalu kazališnog. Festival kazališnog glumca preteča je festivalu filmskog glumca. Ovo je drugi po redu festival u Vinkovcima u čijem je središtu film i filmski glumac. Sve započinje večeras u Gradskom kazalištu Joza Ivakić i to projekcijom hrvatskog filma Osmi povjerenik. U studiju naše emisije pozdravljam Slavena Nuhanovića, producenta drugog festivala filmskog glumca. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I s nama je gospodin Silvestar Kolbas, filmski snimatelj, fotograf i redatelj. Dobar dan i vama, dobro nam došli. Dobar dan. Gospodo, je li sve spremno za večeras malo evo o festivalu filmskog glumca? Mi smo naviknuli na onaj festival kazališnog glumca koji bude u svibnju svake godine. Pa zapravo ovaj filmski festival glumca je nastao iz kazališnog festivala glumca koji je evo u svibnju ove godine obilježio 25 godina postojanja. A eto, pošto Vinkovci nemaju kino od rata, zapravo bio je jedan pokušaj nakon rata, nekoliko godina smo imali kino, ali nije zaživjelo. Došla je ideja da napravimo jedan filmski festival, a u razgovoru sa upravo tada prošle godine gospodinom Rafaelićem, direktorom Havca, predložio baš, pošto mi njegujemo taj kult glumca, mm-hmm, da nazovemo taj festival, baš filmski festival glumca, jer će na njemu još je, on je još uvijek revijalnog tipa, jer još nismo, nije cijela ideja nije još ostvarena, nismo dobili sve financije kako planiramo, ali mislimo da će od nagodinu Hrvatsko društvo filmskih djelatnika koje je stručni suradnik dati i stručni žiri koji će sastaviti tri glumca koji će proglasiti najbolje glumce u filmovima, odnosno dvije najbolje glavne uloge i dvije sporedne, a evo mogu otkriti da će se nagrade zvati Zlatni Orion, Vinkovački, mm-hmm, Orion, jer ako možete vidjeti dizajn, sve je u znaku našeg Oriona, legendarnog. Tko stoji iza organizacije? Tko ju potpisuje i kako ste došli? Organizaciju potpisuje umjetnička organizacija Aser Savus. To će biti Vinkovački festival, mm-hmm, samo Vinkovački. Generalni pokrovitelj je grad Vinkovci, a pomaže također i županija Vukovarsko-srijemska, nekoliko sponzora. Nadamo se da će se tu uključiti i Hrvatski audiovizualni centar. I uglavnom, evo, snalazimo se, idemo dalje, mislimo da će, još je to uvijek skromno, ali i revijalnog tipa, ali mislimo da će, nadamo se da ćemo ići naprijed i da ćemo uspjeti u naumu cjelokupnom, da to zaokružimo, da tu budu nagrade, da tu budu neki filmovi iz drugih zemalja i tako. Sve započinje večeras. Pa da. U 20 sati? Ovako, svečanost otvorenja drugog filmskog festivala glumca je večeras u 20.30 sati u Gradskom kazalištu Joza Ivakić. Nakon protokola otvorenja
Prikazat ćemo film redatelja Ivana Salaja, Osmi povjerenik. Koji prikazuje jedno onako zaista aktualno političko stanje u Hrvatskoj, ako ćemo gledati posebice. Pa da, to je prema knjizi Osmi povjerenik Renata Baretića, mislim da će biti zanimljivo. Mada moram reći da je zapravo za djecu festival već počeo, jer u prijepodnevnim satima već su igrali štrumfovi, tako da su vrtići i niži razredi već mogli uživati u pravom filmskom ugođaju, veliko platno, nešto kao u Sinestaru. U dobroj, pravoj filmskoj atmosferi. Naravno, ne može proći festival ovakve vrste bez struke. Gospodine Kolbas, vaše mišljenje, vaš stav vezano uz organizaciju ovakvog festivala, jer evo kako sam navela, mi smo u Vinkovcima i već jako dobro znamo da imamo onaj festival glumca u mjesecu svibnju, ali onog kazališnog ovoga puta u središtu je filmski glumac. Činjenice da se ljudi odazivaju na festival glumca govori o tome da je on napravio svoje mjesto, naravno. Činjenica da će ljudi doći večeras, nadam se da hoće, govori i o nekoj potrebi za kinom. U sredinama koje nemaju stalna kina, kao što su Vinkovci, su festivali strašno važni jer one su mogućnost, oni daju ljudima mogućnost da gledaju filmove zapravo. Tako da ta inicijativa je odlična i dobro došla i potrebna. Ja pak također želim vjerovati da je to početak ponovnog razmišljanja o kinu u Vinkovcima. Jer Vinkovci su grad koji zaslužuje kino. Ja bih rekao da i treba kino. Tu je postojalo kino između 1994. i 2004. Ja sam jedan od sudionika tih ljudi koji su inicirali i vodili to kino. Pokazalo se da mala sredina nema potencijal za komercijalno kino. Kino mora biti društveno subvencionirano, društveno željeno zapravo. To je jedan oblik ovoga, kako bi se reklo, kulturne ovoga djelatnosti, kao što je i kazalište, ovisno naravno o programu i tako dalje. Ali ako sredina prepozna zapravo potrebu za kinom, kino će postojati. Naravno, onda pomogne i HAVC, nađu se neki načini. Festival, bilo kina ili ne bilo, on nekako senzibilizira ljude na priču o kinu i ja mislim da radi jako pozitivne stvari. Budući da ste redatelji kratkometražnih i dugometražnih dokumentarnih filmova, moram vas pitati vaše mišljenje, jel nam se čini ili hrvatski filmovi postaju sve konkurentniji na europskom tržištu? Pa činjenica je da hrvatski filmovi zadnjih godina dobivaju jako puno velikih priznanja na važnim festivalima. Mislim, od Kana do Berlina i ovoga slično. Problem je malo što Hrvatska je zemlja ovog usporediva sa Danskom i po veličini, broju stanovnika i tako dalje, po broju filmova. Mm-hmm. Danci idu gledati svoje filmove. Mi malo manje idemo. Taj jedan, kako bih rekao, prezir prema tome što ljudi rade, to mi je i meni osobno nekako, ja to ne mogu razumjeti. Je li možda posredi više nezainteresiranost? Ne znam. To bi trebalo pitati publiku. Mm-hmm. Ali hoću reći to, da čini mi se da su filmovi bolji nego što publika reagira prema njima. Da. A to je nekako se može promijeniti uz malo djelovanje prema publici. Ali danas u Hrvatskoj imamo jako puno festivala. Budući da je ovo mala zemlja, 4,5 milijuna stanovnika prema posljednjem popisu stanovništva, znamo za brojku od čak 66. Samo ja bih tu rekao jednu stvar, moramo razdvojiti reviju od festivala. Mm-hmm. Puno ima revija gdje se samo prikazuju filmovi, gdje nema nekih nagrada. Znači, uzme se određen broj filmova, oni se puštaju i to je to, jel? A mi na ovaj način želimo uključiti
i u institucije. Znači, evo, samo da kažem informativno, kroz prošlu godinu napravili smo pravilnik zajedno sa Hrvatskim društvom filmskih djelatnika iz Zagreba. U srijedu 10. sada listopada u prostorijama grada Vinkovaca napravit će se službeno utemeljenje Filmskog festivala glumca, gdje će doći predstavnica Hrvatskog društva filmskih djelatnika Marina Ređepović, koja je inače i glumica u filmu Rudar, koji će biti prikazan, pa će s njom poslije svakog filma će biti i razgovor. Znači, bit će grad Vinkovci, Vukovarsko-srijemska županija, predstavnici gradskog kazališta, mislim, Aser Savus, i mislim da je to dobra platforma za daljnju suradnju. A ono što smo htjeli, htjeli smo okupiti struku, zato smo i pozvali među prvima gospodina Kolbasa, koji je i naš Vinkovčanin i koji ima koji je cijenjen u filmu i napravio je velike rezultate. Zatim tu će biti naša redateljica Biljana Čakić i još neki, nećemo sada otkrivati sva imena. Tako da želimo osim toga iskoristiti ovo vrijeme za razgovore o nekim smjernicama budućim, tako da to ne bude samo prikazivanje filmova i nagrade, već da tu bude mjesta i za recimo povijest hrvatskog filma, za možda nekakve radionice igranog dokumentarnog filma. Ali baš zbog toga te neke smjernice će nam dati struka i želimo suradnju i sa akademijom. To sam htio reći, znači pravi festival ima uklopljeno sve te elemente. A to je ono što mi želimo sa ovim nastojanje da se to... 7-8 filmova će biti projekcija. Pa tako je, 6 filmova u službenoj projekciji. Jedno iznenađenje koje je, inače, izbornik ovog festivala je glumac, naš kazališni filmski glumac Goran Grgić. Upravo smo napravili, on nam je omogućio jedno iznenađenje uglavnom za mlađe, a to je film Hotel Transilvanija 3 koji je u neslužbenom dijelu programa, ali je to hit, animirani film. On će također biti prikazan u subotu u 18 sati. A ja bi, ako imamo vremena, htio izdvojiti samo još jedan događaj, a to je prikazivanje dokumentarnih filmova o Domovinskom ratu. Naime, u tom našem terminu koji će ostati stalan, kači nas u ponedjeljak, 8. listopada, Dan neovisnosti Republike Hrvatske, i to će ostati datum kada ćemo prikazivati dokumentarne filmove o Domovinskom ratu. Ovoga puta to će biti Ulaz je slobodan, to je u 19 sati u ponedjeljak. Tu je film Biljane Čakić, Dečko kojem se žurilo, i premijera filma Darka Bušnje, Zaboravljena bitka. Vrijeme nam je odletjelo, jednostavno moram reći. Mogli bi još o ovome razgovarati, ali malo i više upoznati, budući da smo laici što se tiče filma. Mi smo tek samo publika. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji, što ste nešto malo više od 50 minuta bili s nama. Mi se gledamo ponovno u srijedu kada ćemo razgovarati o novim temama s novim gostima. Hvala za pozornost i doviđenja.